Ako se pri vožnji od 30 do 140 km na sat pojavi vozilo u mrtvom kutu na odgovarajućem vanjskom retrovizoru, uključit će se kontrolno svjetlo. Ako upotrijebite pokazivač kao znak za preticanje, uključit će se kontrolno svjetlo kako bi vas upozorilo. Pomoću ovog prečaca možete deaktivirati upozorenje o mrtvom kutu.